Sada ću vam pokazati svoj 3-minutni program jutarnjih vežbi koje radim. Prva vežba za ramena i ruke, kao kada plivam leptir silom. Uradim otprilike 10 puta. To je prva vežba. Druga vežba, raširim ruke u stranu i radim kružne pokrete glavom. Duboke pokrete u jednom smjeru, pa u drugom smjeru. Otvorenih očiju, da nam se ne zavrti u glavi. Znači mijenjam 3-4 puta smjer. Idem na treću vežbu za leđa i kičmu. Radim pretklone. Nije bitno dodirnuti prste, važno je osjetiti kako nam zateže donji deo leđa. Znači, to je vežba. Sad, četvrta vežba je za ove bočne mišiće. Ovako, na jednu stranu, pogledom pratim ruku u gore, da bi telo bilo pravo. Može po 2 ova pokreta u jednu stranu. To je dovoljno. Došli smo do kukova. Kruženje, znači kukovima, odnosno kruženje trupom u jednom smjeru. Nekoliko puta. Pa promenim smjer. Pa opet promenim. I još jednu. To je peta vežba. Šesta vežba je za kolena. Kružne pokrete kolenima kao unutra. Nekoliko puta. Pa idemo ka spolja. Pa kao unutra. Ka spolja. To je dovoljno. I posljednja 7. vežba za stopala. Znači, ovako vrtimo stopalom u jednu i drugu stranu. Jedna i druga noga. I to je to. Hvala.